Vratila sam u Chinatown jer mi se jede neki Kinez, pa hajde zajedno da malo razgovaramo o čistoći. Ovo mjesto mi je dobro poznato, restoran vodi jedna porodica, muž i žena iz Kine. Hrana je zaista izvrsna, uvijek svježa i ukusna. Ali hajde da vidite šta mene uvijek fascinira. Svaki put primijetim ovaj metalni držač, ne znam kako se zove, za ulje, sirće, so, bibe, čačkalice. Ja sam oduševljena kako je ovo lijepo, uredno, čisto. Nedavno sam se vratila iz Bosne i vjerujem da smo mi zaboravili da ovo trebamo redovno da čistimo. Ja u Bosni ovo nikad ne diram. Ako moram, onda preko salavete. Je li vi vidite kako je sve ovdje čisto? Pa moramo da budemo ko Kinezi. Da li vi dijelite isto mišljenje ili ja idem na pogrešna mjesta? Ćao!